Dobro večer u 101. emisiji Karte na stol. U mnogima od njih do sad uvjerili smo se kako obično ne znamo cijelu istinu. Svojstveno je to ne samo Hrvatskoj, nego i drugim državama s područja bivše Jugoslavije. Kako bismo zaokružili tu istinu, mnogi poduzimamo različite aktivnosti. Evo ja kroz ovu emisiju nastojim neke stvari otkriti i sam saznati i pomoći vama da spoznate. A određene nevladine udruge iz država koje su nastale na području bivše Jugoslavije prije 5 godina su se okupile s inicijativom osnivanja regionalne komisije koja bi se bavila cjelovitom istinom o žrtvama. Ne samo o imenima žrtava, nego i o načinu na koji su stradali, o pravima tih žrtava, o načinu kako da dobiju obeštećenja za to što su pretrpjeli. Pa onda se to dalje proširilo na nekakve političke i društvene dimenzije, što je uvijek osjetljivo pitanje, posebno u državama koje su ovako kao Hrvatska pretrpjele velike boli, razaranja, patnje. Dakle, poželjeli su na neki način formulirati i jednu cjelovitu istinu o tomu što se dogodilo na ovim prostorima. Kako bi sve te podatke okupili na jedno mjesto, na jednu hrpu, analizirali ih, sintetizirali, složili, osnovali su regionalnu komisiju za istraživanje žrtava rata. Ima još nešto malo u opisu njenom da vas sad ne opterećujem. Ukratko, REKOM. Ovih dana prikupljaju se potpisi u stvari za koordinacija za REKOM. Prikuplja potpise po mnogim gradovima Hrvatske, ali i drugih država. Od Slovenije do Makedonije, kako bi s tim brojnim potpisima nastupila pred vladama svojih zemalja i zatražila pomoć i zaštitu, pokriće za jednu takvu inicijativu, jer svima bi nam trebala biti u interesu istina o onome što se dogodilo na ovim prostorima, jer je to nekako osnovni uvjet budućnosti, boljih života i na koncu da već jednom zatvorimo te stvari i saznamo što se dogodilo, ko je zašto odgovoran, taj koji je odgovoran mora biti kažnjen, oni koji su žrtve trebaju biti obeštećeni, da se već jednom ta priča zatvori. Glavne dvije osobe koje su pokrenule tu priču oko REKOM-a su Nataša Kandić iz Beograda i Vesna Teršelić iz Zagreba. Pored mene je, pogađate, Vesna Teršelić, voditeljica Dokumente, Centra za istraživanje za suočavanje s prošlošću. Stalno mi ovo za istraživanje zločina. Znam da nije, dakle, Centra za suočavanje s prošlošću. Ali Dokumenta je nekako običajno kako se pojavljuje u... Dakle, evo, da vam poželim dobro večer i drago mi da ste tu. Dobro večer, meni je jako drago biti u ovoj emisiji. Iskoristili smo ovu prigodu prikupljanja potpisa. U Osijeku se također prikupljaju potpisi na Trgu Ante Starčevića. Mnogi ljudi ne znaju što je, zato sam, eto, možda malo odužio s uvodom, kako bih rekao, one osnovne stvari. Što je REKOM, što bi on trebao biti? Naravno, on ima i svoje protivnike. Čak bih se usudio ustvrditi da je ta nekakva antikampanja jača od kampanje u posljednje vrijeme, a obično se za dobrim konjima prašina diže, pa kad to znamo, onda je uvijek zanimljivo čuti i jednu i drugu stranu. Prvo ćemo čuti vašu stranu, imam pripremljene jake kontra argumentaše koji će reći zašto misle da je REKOM loša opcija i zašto je ne treba podržati. Vi ćete nam reći zašto je treba, pa evo, poštovani gledatelji će se, i drage gledateljice kako vi to volite, će se odlučiti na koncu na čijoj su strani. Dakle, ja sam rekao u globalu. Zašto mislite da je REKOM uistinu potreban? Potreban je kako bi se utvrdile činjenice o svim žrtvama. Mislim da nam svima to treba. I mi sad imamo jednu veliku koaliciju, 1600 organizacija, to je inicijativa civilnog društva. Ona je krenula 2006. Ali kao inicijativa civilnog društva ima svoja vrlo jasna ograničenja. I da bi se uopće osnovao REKOM, njega bi mogle osnovati samo vlade, parlamenti, predsjednici. Mi sad prikupljamo potpise potpore kako bi taj prijedlog s potpisima predali Hrvatskom saboru, vladi, predsjedniku. To ćemo napraviti krajem lipnja, negdje između 20. i 24. lipnja ove godine, kako bi onda oni raspravili, jer međunarodne sporazume inicira vlada Republike Hrvatske, i mi bi stvarno željeli da to bude postupak koji će voditi osnivanju jedne nezavisne komisije. I mislimo da je to nešto što je jako potrebno i dopunilo bi rad pravosuđa, jer previše zločina nije procesuirano. Imate jaku potporu
međunarodnih organizacija, europskih i svjetskih, za osnivanje takve regionalne komisije, što znači da će vas vlade ovih zemalja vrlo ozbiljno shvatiti. Ja se toplo nadam, jer mislim da je to istinska potreba i da svi imamo pravo na doznavanje činjenica, a žrtve i njihove obitelji imaju pravo na obeštećenje. I to bez obzira na to na kojoj su strani rata stradali. I mislim da je to posebno važno reći u gradu kao što je Osijek, koji je jako stradao u sve vrijeme od 1991. do 1995. gdje su granate padale do kraja rata, gdje još dodatnih 3 godine trebalo za završetak procesa mirne reintegracije. I mislim da tu ljudi stvarno znaju što znači preživjeti rat i što su zapravo posljedice rata, kako dugo treba za iseljenje i koliko smo daleko još i od iseljenja i koliko nam još treba za izgradnju povjerenja. I mislim da je ovo jedan dobar put, jer je u Hrvatskoj ubijeno i nestalo više od 20.000 ljudi. Kad pogledamo sve postjugoslavenske zemlje, onda moramo govoriti o više od 130.000 ljudi. I danas i žrtve i počinitelji i ne žive u istoj zemlji. Žive u različitim zemljama, a mislim da se zapravo o stradanjima, bilo u Osijeku, u Vukovaru, u Škabrnji ili pak u Kninu, treba čuti i izvan Hrvatske. Da ljudi koji su stradali imaju potrebu reći o tome što im se dogodilo, imaju potrebu da ih čuju i u Beogradu iz kojeg su krenuli tenkovi na Vukovar ili pak u Podgorici iz koje su jedinice krenule prema Dubrovniku. Dakle, šira je ta potreba i ljudi iz Srebrenice imaju želju da ih slušaju u Hrvatskoj. Dakle, da imaju priliku reći što je bilo, kako im je i šta im sad treba. A imaju li želju oni koji bi ih trebali slušati za tim? Ja mislim da nema još dovoljno volje i interesa među ljudima i političarkama, ali da se on stvara, da je ova rasprava koju vodimo jedan način pridobivanja pažnje, da nikad nismo imali veću raspravu, jer ovu raspravu vodimo od 2006. sudjelovalo je više od 6.000 ljudi, jer nam je bilo jako bitno da različiti ljudi kažu svoja mišljenja i sam proces dogovaranja oko prijedloga statuta budućeg REKOM-a je počeo u lipnju prošle godine i sad smo došli do nekog prijedloga koji je najbolje što smo mi mogli proizvesti. Ali će zapravo na vladama, na parlamentima biti da između sebe izrazgovaraju i zaključe što bi bilo najbolje. To je neki temelj za diskusiju i oni će promijeniti šta treba. Da, s političarima je uvijek malo teže, ali dobili ste potporu i hrvatskog i srpskog predsjednika, dakle Ive Josipovića i Borisa Tadića. Dobili ste i potporu potpredsjednika Vlade Republike Hrvatske. Dobili smo je i na forumu koji se održao u listopadu prošle godine u Zagrebu i vrlo je važno zapravo da imamo potporu u različitim zemljama. U međuvremenu je zapravo stigla i potpora i predsjednika i premijera Crne Gore. Dakle, kako sad teče prikupljanje potpisa, sve jasnije od kuda dolazi potpora. A osporavatelji vaše akcije, vašeg projekta, će odmah reći da je taj potpredsjednik Vlade Republike Hrvatske Slobodan Uzelac, dakle Srbin, pa je logično da je on dao potporu kad radi to opet za srpsku stvar, ali to ćemo tijekom emisije raščistiti. Međutim, evo, zgodno mi je ovo što sam pronašao, što je rekao predsjednik Republike Ivo Josipović prošle godine na 7. forumu u Zagrebu. Kaže da bez glasa žrtava nema pomirenja u regiji, da su se dogodile stvari kojih se svi moramo stidjeti, te da bez utvrđivanja činjenice i kažnjavanja oni koji su prekršili sve zakone tijekom rata nema napretka. Dodao je da je inicijativa za osnivanje REKOM-a dio napora da se žrtvama da satisfakcija i da se ispravi nepravda. Dakle, čovjek je očito shvatio vaše namjere, što leži iza tih namjera. Imali tu nekih skrivenih motiva. Pronašao sam na internetu čak nekakva stajališta. Odnosno, zamjera vam se da vodite, da ste antiratni profiteri, dakle da želite profitirati na patnjama prouzročenim ratom i da želite tom akcijom osvojiti Nobelovu nagradu za mir. Strašno, prenarazio sam se od takvih nakana. Čak i kad bi to bilo istina, što bi bilo loše u tome, recimo.
ali dobro. Mislim da nas je rat sve oštetio i brojne su nam šanse nestale i da ga nažalost još uvijek jako osjećamo. Da. Najviše obitelji žrtava, ali da je puno stvari u Hrvatskoj zakočio, da se dosta kreativnog potencijala zamrznulo i da još nismo našli put kako izaći iz toga. A mislim da su baš činjenice o zločinima i o svim žrtvama neki važan korak. Predlažem da pogledamo kratak razgovor s Mirjanom Špekom, aktivistom Centra za mir i ljudska prava, nenasilje i ljudska prava iz Osijeka, koji je koordinator, lokalni koordinator prikupljanja potpisa za REKOM. Danas smo s njim razgovarali, pa ćemo poslije toga nastaviti. Jako je nezgodno objasniti im u tom kratkom vremenu, jer građani su dosta u žurbi, oni imaju 10-20 sekundi, možda par minuta kad će stati, kada će vas poslušati i upravo te dvije minute treba sažeti onda sav taj proces i što zapravo te REKOM nudi. Ono što recimo građani prihvaćaju, a to su te žrtve i svjedoci. Mi smo nažalost svjedoci da u medijima se češće priča o zločincima, odnosno počiniteljima, o sumnjičenicima, o okrivljenicima i onda građani o tom razmišljaju, a zapravo ovim procesom želimo staviti senzibilizaciju građana na žrtve, da razmišljaju o tome da li su žrtve obeštećene, da li ima određena reparacija, da li žrtvama se govori, da li žrtve imaju pravo na svjedočenje, koliko, da li im se daje određeni vremenski okvir da mogu svjedočiti. To je zapravo ono što onda građani kad shvate što će te REKOM dati, onda oni daju svoj glas. Ja bih samo napomenuo da ima dosta građana koji kada upoznaju što je REKOM, da nam daju nekakve svoje osobne sudbine koje su proživjeli, s obzirom da se ipak nalazimo na području koje je još nedavno bilo u ratnim zbivanjima, odnosno oružanim sukobima, i svi oni imaju neke određene sudbine, tužne sudbine koje bi htjeli podijeliti s nama, s obzirom da mi zapravo govorimo i zalažemo se za sve te sudbine. Ali isto tako nam govore određene činjenice o neprocesuiranju određenih zločina za koje imaju saznanja, koje državno odvjetništvo dosta sporo odrađuje, pa se nadamo da ćemo recimo putem REKOM-a moći izvršiti određeni pritisak na državno odvjetništvo i tužiteljstva u drugim državama kako bi se taj proces ipak odradio dok su ti svjedoci još živi. Dosta građana kada i čuje nešto onda dođu sami na štand, znači bez da im moram ništa objašnjavati, kažu da ja to želim, ja to prihvaćam, ja bih htio potpisati. To je recimo nama jako drago, iako imaju ovih nekih negativnih stvari, incidenata, ali zapravo o tom nećemo više pričati. Očito je da biste imali znatno više potpisa kad bi ljudi znali o čemu se radi. Obično i nemaju vremena stati slušati o čemu je riječ, često se potpisuje neke stvari na trgovima. To je vrlo složena inicijativa i da smo imali sredstava za neku veću kampanju, bolje bi mogli informirati i javnost, ali nažalost ta su sredstva vrlo ograničena, tako da nam je dragocjen svaki mogući medijski istup. I volonterima i volonterkama je stvarno teško u kratko vrijeme na ulici objasniti ovako kompleksnu inicijativu koju bi trebale podržati vlade 7 zemalja i još objasniti ljudima da na kraju onda uz priliku da žrtve govore, tu komisija napravi i izvještaj u kom će biti imena i prezimena uz okolnosti stradanja ubijenih i nestalih, u kojem će biti imena mjesta zatvaranja, logora, u kojem će biti lokacije masovnih grobnica. Mislim da su to činjenice koje su nam važne. Kad kažete činjenice o svim žrtvama, ljudi se zainteresiraju, to im je bitno, prepoznaju da je to nešto što recimo nismo napravili nakon Drugog svjetskog rata i da nas to još uvijek opterećuje i da nam se ovaj put to ne bi smjelo dogoditi. Ali opet, nije lako, ako što Miran kaže, u kratkom vremenu objasniti o čemu je tu zapravo riječ. U takvoj dokumentaciji se vjerojatno neće naći baš činjenica svim žrtvama. Naprimjer, eto i mi smo žrtve koje smo bili u ovom gradu za vrijeme rata. Da. Mnogima od nas je nekakva imovina nastradala, meni je auto izbušen recimo šrapnelima, ni od kog nisam ni slutio, ni pokušao dobiti obeštećenje, jer znam da ne mogu. Da. Dakle, gdje će biti ta granica do koje ćete nekoga smatrati žrtvom koju vrijedi obraditi, a iza koje ne?
Pa prije svega na prvom mjestu su to činjenice o ubijenima i nestalima, dakle podaci kao što ime kaže o ratnim zločinima i teškim kršenjima ljudskih prava, o sudbini nestalih, jer je vrlo bitno pokušati doprinijeti rješavanju sudbine i prikupiti neke dodatne podatke o mogućim lokacijama. Onda svakako podaci o mjestima zatvaranja i logorima, ali materijalni gubici u to neće ulaziti. Čisto zbog toga što je ograničeno vrijeme rada, čini nam se da i iskustva iz svijeta u 30 i više komisija koje su funkcionirale govore da ukoliko se radi više od 3-3,5 godine, samo se društvo ne može na to više koncentrirati, predugo je i razvučen rad nije dobar, tako da ćemo se koncentrirati na stradanja. Rekom bi se prije svega treba usredotočiti na ubijene i nestale. Što ćemo recimo s PTSP-ovcima od kojih su se mnogi ubili i izvršili samoubojstvo? To je svakako nešto pošto se Rekom ne bi bavio samo direktnim posljedicama, nego bi pogledao i na uzroke ratova i na neke od posljedica, što se može uvrstiti u uvodni dio gdje će se govoriti i o onom što je ratu prethodilo i onom što mu je slijedilo. Iznimno je važno zapravo progovoriti o problemu posttraumatskog stresnog poremećaja i kako se zapravo ljudi s tim nose, jer podaci koji postoje moraju biti navedeni, ali će biti naprosto riječ o dvije odvojene polovice izvještaja i naravno to je ono kako mi sad to vidimo, to je ono što predlažemo za statut, kako će to na kraju izgledati, ipak će odlučiti vlade. Ograničili ste se dakle na 3 godine rada kad krenete. Krenut ćete, bude li se funkcioniralo kako ste zamislili, već za mjesec i pol dana. Pa ja se ne bi stvari, tako... za mjesec i pol dana ćete vladama dati to. Mi ćemo to dati vladama. E, koliko će njima trebati? I u trenutku kad damo vladama, to je na njima. Dakle, to je nešto što će koalicija za Rekom, u kojoj je više od 1600 organizacija i pojedinaca, pratiti. Mi ćemo koliko nastojati... mislite da će im trebati vremena? Pa gledajte, u Hrvatskoj ja to ne bi očekivala prije izbora. Dakle, ne mogu zamisliti da bi u vrijeme predizborne kampanje Hrvatski sabor i vlada to uopće stavili na dnevni red. I zapravo očekujem da je to nešto što će se kao pitanje ozbiljno otvoriti u vrijeme poslije izbora kad ćemo znati koga smo izabrali. I onda ćete imati 3 godine za obavljanje tog posla, eventualno još 6 mjeseci. Komisija će imati 3 godine. Jer tu će biti izabrana 21 osoba. Ko će biti birani to se ne putem zna, javnog natječaja. Po kojim kriterijima? Pa to trebaju biti osobe koje su prepoznate po svom dosadašnjem radu, koje imaju iskustvo sa zaštitom ljudskih prava, koje su uvažavane i u Hrvatskoj i u drugim zemljama. I mislim da Hrvatska ima dosta iskustva s raspisivanjem javnih natječaja, gdje se onda naprosto pregleda kandidature po kriterijima koje su na kriterije za neke druge institucije. Postavit će to neki glavni odbor, nekog predsjedništva? Postavit će jedno izborno povjerenstvo koje će pregledati sve kandidature i naprosto ustanoviti koje zadovoljavaju tim kriterijima, koje ne. I na temelju toga zapravo objaviti imena onih koji su zadovoljili. To će biti nešto što je raspoloživo, ali će ključnu ulogu u odabiru imati predsjednici ili predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Tako smo barem to zamislili. Ukoliko bi taj prijedlog opstao i u vladi, u saboru, onda bi zapravo predsjednici različitih zemalja jedni drugima poslali prije nego što iziđu s tim u javnost odabrana imena osoba. A to je bitan korak zato jer ukoliko bi recimo nekog koga predlaže predsjednik Republike Hrvatske eventualno zbog nekog razloga bio sporan nekome u Bosni i Hercegovini, predsjedništvo Bosne i Hercegovine može reagirati i reći oprostite, zbog tih i tih razloga možda bi bilo bolje da razmotrite osobu koja vam je sljedeća po prioritetu, jel bi mi mogli imati ovaj prigovor. Dakle, to je vrlo osjetljiv postupak u kojem je bitno iskomunicirati prije nego što uopće dođe u javnost ko su ta imena. Na koliko ljudi računate na terenu da će vam biti potrebni u prikupljenju tih informacija? Komisiji će biti sigurno potreban dosta velik istraživački tim. Komisije u svijetu koje su funkcionirale do sad, recimo Argentine,
Čile u Južnoafričkoj republici, pa i u Njemačkoj. Nakon ujedinjenja bilo je potrebno pogledati na nasljeđe Njemačke demokratske republike. I one su imale od 100 do 500 kako istraživača, tako i sveg osoblja koje radi s komisijom. A u samoj komisiji bilo bi 21 osoba koja o svemu odlučuje i svime upravlja. Poslušamo i kako je osnivačica Centra za mir u Osijeku Katarina Kruhonja opisala smisao REKOM-a. Inicijativa za REKOM je ili želi biti pritisak građana i građanki iz svih zemalja slijednica bivše Jugoslavije na naše vlade, odnosno na naše države, da učini nešto da se brže, lakše oslobodimo tereta prošlosti. To što mi tražimo je da se formira jedna nezavisna međudržavna komisija koja će prije svega napraviti popis svih ljudskih gubitaka, koja će napraviti popis svih žrtava, koja će utvrditi okolnosti i mjesta mučenja, masovnih grobnica, logora, tortura. Zašto je to važno? Pa važno je radi toga što sudovi rade i trebaju dalje raditi na kaznenoj odgovornosti pojedinaca koji su, ili pojedinki koji su odgovorni za ratne zločine. Međutim, žrtve su pri tome jako slabo vidljive, a vi ćete, ukoliko je vaše stradanje prešućeno ili čak negirano ili zapostavljeno, vi ćete to prenijeti. Prvo ćete se vi teško toga riješiti, izaći iz te traume, ostaćete zaleđeni u toj situaciji. Drugo, to je u tim okolnostima se to predaje u nove generacije, ta trauma prelazi na nove generacije i onda može, osim što imamo traumatiziranu jednu pa i druge i više generacija, u isto vrijeme moguće su manipulacije upravo zbog te povrede koja još postoji, manipulacija i brojem i načinom kako je nešto nastalo i tako, i mogući su daljni novi sukobi. Dakle, ono što mi želimo je da se u fokus stavi žrtva i tražimo od naših država da djelatno pokažu jesu li spremni napraviti takav jedan korak da priznaju svaku žrtvu koja je bila žrtva zločina počinjenih u prošlim ratovima, kako bi onda lakše govorili i o odgovornostima i o političkoj odgovornosti, ali prvo da riješimo zapravo da žrtve dobiju prvo mjesto. Zašto to ne bi obavile institucije u svim tim državama koje već postoje i koje se time bave? Pa ta nezavisna regionalna komisija će naravno uzimati u obzir sve ono što su institucije već prikupile, radit će na znanstveno priznatoj metodologiji iz više izvora i stavit će dodati će ono što još nije istraženo, a u mnogim državama slijednicama Jugoslavije još nisu istražene sve žrtve i sve okolnosti. I što je najvažnije, to će se napraviti u jednom kratkom periodu, 3 do 4 godine, i bit će objavljeno, bit će dostupno, bit će materijal iz kojeg će ljudi moći učiti. Tako da ja mislim da, eto, moja je nekakva želja da moja djeca ili djeca moje djece i njihovi kolege te generacije mogu bez gorčine ili bez straha govoriti na koji je način stradao njegov djed ili ne znam ujak ili mama ili baka, ne bojeći se o tom govoriti, bojeći se i ne imajući nelagodu da će time nekog iz svoje generacije povrijediti, jer je to nešto što nam se dogodilo, što smo uvažili patnju svake žrtve i što smo kroz to nekako najdjelatnije rekli da se više ne dogodi, da pazimo da nam se to više ne dogodi.
naveo kao predsjednica dokumente Centra za suočavanje s prošlošću, izjavili ste da su postjugoslavenskim društvima ratni zločini koje je počinila druga strana često preuveličavaju, dok se vlastiti ratni zločini relativiziraju, umanjuju i opravdavaju zločinima drugih. To je jedna vrlo oštra, hrabra i, ako bi mi bilo dopušteno ocijeniti, točna izjava, međutim, mnogi se neće složiti ni s vama, ni sa mnom u ovom slučaju. A sljedeća misao je još oštrija, gdje kažete da ne postoji politički interes da se utvrde činjenice o tome što se dogodilo u prošlosti, a izostaje nužan pritisak kritičke javnosti. Jeste li imali napada zbog tih izjava? Jesu vas proganjali, jesu vas optuživali da ste protiv Hrvatske, da radite za nekakvu novu Jugoslaviju? Jesu. I to je situacija zapravo u mirovnom radu i radu na ljudskim pravima sve vrijeme od 1991. nadalje, ali mislim da stvarno i prateći suđenja i vi radite godinama baš na praćenju kako se reagira na zločine, mislim da ste se uvjerili da su ove izjave točne, kao što ste i sami rekli. Međutim, velika teško većina, ih je prihvatiti. Velika većina ljudi ne prati suđenja, ne bavi se time intenzivno i sve što zna o ratu, zna i svojih osjećaja i osobnih iskustava koja su traumatična. Mislim da treba uvažiti osjećaje, ali i stvoriti što više prostora za racionalni dijalog i naprosto staviti na stol argumente. Kao što se u ovoj emisiji stavljaju karte na stol, tako trebamo pogledati činjenice i argumente i naprosto voditi računa i o tome da se osobito teško nositi sa zločinima koje su počinili neki od naših dječaka. Dakle, u principu to nije mrlja na cijelom poduhvatu obrane. Vrlo je važno zločine procesuirati i u najmanju ruku dokumentirati. Jer suđenja za ratne zločine idu sporo i u Hrvatskoj nismo još ni na pola puta. Dakle, da, veliki je posao preostao. Gospođu Kruhonju sam i malo prije pitao čemu REKOM kad postoje državne institucije koje se već bave tim stvarima i prikupljaju dokumentaciju. Sa mnom bi se u ovom pitanju složio i ravnatelj Hrvatskog memorialno-dokumentacijskog centra Domovinskog rata, Ante Nazor. Bio je zadovoljan kad sam ga danas nazvao i ponudio mu da iznese svoje argumente kako bismo čuli i drugu stranu. Apsolutno. Što on misli, zašto REKOM nije potreban? Pa poslušajte i vi. Regionalna komisija ovako kako je zamišljena što se tiče Hrvatske, ona jednostavno nije potrebna. Prije svega iz razloga što sve one ciljeve koje se navodi u REKOM-u da će oni ostvariti, a da nisu ostvareni, jednostavno nije točno. U Hrvatskoj je popisano više od 90% žrtava, u Hrvatskoj čak i sa neprijateljske strane. U Hrvatskoj je popisano imenom i prezimenom oko 12.500 ljudi na hrvatskoj strani. Mogu tako reći da je 1009 još vodi kao nestale, da je među tim poginulima 323 djece, da je više od 70% te djece stradalo od izravnog neprijateljskog djelovanja. To su naprosto činjenice koje su ljudi u ministarstvima rješavali sve ovo vrijeme i zapravo kad neko kaže da ništa niko nije radio i da se ništa ne zna, onda podcjenjuje i zaista na neki način i vrijeđa već i ljude koji su marljivo radili na tim poslovima. U našem centru imate oko 5100 imena i prezimena ljudi koji su poginuli na okupiranom području, to su uglavnom ljudi srpske narodnosti, među njima imamo i 54, čini mi se sada točno taj broj djece. Isto tako se zna na koji način su ona stradala. Vodi se kao nestalo za 95. godinu negdje oko 800 ljudi, to su uglavnom ljudi, znači srpske narodnosti. Prema tome i ta uopće podaci o nestalima, logorašima imaju potvrdu međunarodnih tijela da su izvrsno odrađeni i zapravo Haag je prepustio to i Hrvatskoj državi zato što su taj podaci apsolutno točni, znači kad govorimo o nestalima i o logorašima.
logorašima. Prema tome, ne vidim zaista nijedan drugi razlog osim politički, osim promidžbeni za neke ljude da se ide na tu regionalnu komisiju. Ono što je meni suludo, dakle, da ta komisija zapravo želi postati neko naddržavno tijelo, koliko god oni tvrdili da to njima nije cilj, kad vi gledate da oni u svom statutu žele da jednostavno na neki način natjerati, kako oni kažu, sve organe vlasti u državama ugovornicima da surađuju s komisijom i da je omoguće učinkovito izvršavanje zadataka u skladu sa statutom. I da znači sva tijela su u državi dužna pravovremeno osigurati pristup podacima, uključujući mogućnost uzimanja izjava i tako dalje. To su stvari koje jednostavno, ako ste slušali komentare uglednih pravnika u Hrvatskoj, u njima je to smiješno, oni zapravo žele postati, ako da se figurativno izrazim, novi Haški sud na ovim prostorima. Čemu regionalna komisija ako svaka država odradi svoj dio posla? Bilo koja inicijativa koja izbjegava jasno se odrediti prema tome kako je rat počeo, ko je agresor, nema nikakve šanse i ne može objektivno prikazati to što se događalo na ovim prostorima, a uporno se to radi upravo kroz tu regionalnu komisiju. Ako se smatra da, ne znam, ured za zatočene nestale loše radi, naš centar loše radi, pa smijenimo ravnatelja, dovedimo drugoga, ali ne medirajmo u institucije koje postoje i koje rade svoj posao. To je svaka država koja drži do sebe, svaki čovjek koji ima ono trunku samopoštovanja prema narodu i svojoj državi će na taj način razmišljati. Je vrlo zanimljivo i kroz taj statut da se traže osobe koje su moralnih kvaliteta, ne kaže se stručna, prije svega moralnih kvaliteta, pa je meni zanimljivo ko će određivati šta je to moral i šta je moralno, a kakvi bi rezultati bili takvih komisije, vidimo i po ovim izjavama da je u Hrvatskoj ubijeno više od 600 civila tijekom Oluje, da se onda uglavnom ta ubojstva pripisuju hrvatskim snagama, što nije točno, da je zapaljeno 22.000 kuća. Znači, automatski se preuzimaju bez provjere neka izvješća. Ja vam tu odgovorno tvrdim, mi smo radili analizu izvješća UN-a, recimo o zapaljenim kućama, kad se samo nakon na prvu ruku prođe da je taj broj više nego dvostruko manji, da je u startu samo preuveličan za 5.000 kuća i onda se postavlja pitanje kome je u interesu da takvi netočni podaci odlaze u javnost, a da upravo te nevladine udruge ih plasiraju. Evo, gospođo Teršelić, čuli smo doktora Antu Nazora, ravnatelja Hrvatskog memorijalno dokumentacijskog centra Domovinskog rata, koji ima dosta primjedbi, pa ne znam, hoćete prvo sami ili da ja čitam što sam si zabilježio. Ono što vam je recimo najvažnije bilo, a što pa, mislite da nije možda točno? Možda ni na koji način umanjujem značaj rada ni memorijalno dokumentacijskog centra ni uprave za zatočene i nestale, jer su napravili puno, ali to nije posao koji je okončan. I popisi o kojima gospodin Nazor govori nisu objavljeni. Oni su djelomično objavljeni, a većina podataka nije objavljena. Iznimno je važno te podatke objaviti kako bi se onda u javnosti vidjelo, kako bi se oni dodatno mogli dopuniti. I ja uvijek vjerujem da je bolje više. I ova komisija bi bila dodatna šansa, dodatni istraživački napor kako bi se utvrdile još one činjenice koje nisu utvrđene. Gospodin Nazor je spomenuo da je oko 90% podataka prikupljeno. Što je sa 10%? Mi ne možemo sa sigurnošću znati je li to 10% ili je više. To su podaci koji nedostaju, koji bi mogli biti iskorišteni u pripremi nekih budućih napetosti, a na ovim smo prostorima vidjeli već previše oružanih i krvavih sukoba. I mislim da je silno važno koristiti sve dodatne mogućnosti koje imamo. I najznačajniji dio rada komisije su javna slušanja na kojima ljudi koji su stradali govore o tome kako im je bilo, što se dogodilo i kako im je danas i što im treba. A to je sadržaj tih podataka. Oni imaju gole podatke. Tako je. O tim podacima javnost ne zna gotovo ništa. Odnosno, slabo su iskomunicirani. I tu bi uskočio rekom. Tu bi uskočio rekom, jer je
tu prilika da na slušanjima koje bi prenosili onda mediji, na prvom mjestu javni servisi, ali i svi ostali koji su zainteresirani, kroz njih bi u kuće ušle priče o stradanjima koje ljudi nisu čuli. Mislim, zapitajte se, kad ste recimo čuli o stradanjima civila u Petrinji? Ubijeno je više od 100 civila, većinom Hrvata. Ima toliko mjesta za koja smo zaboravili da su se ljudima dogodile strašne stvari, što je nedopustivo. Ali inače, imate nekakav osjećaj da se u Hrvatskoj ne drži dovoljno do argumenata, do sadržaja, nego se narodu uglavnom plasiraju goli podaci. Sjećam se, nedavno sam bio u Sarajevu, u hotelskoj sobi sam vrtio po televizoru i pronašao sam snimke suđenja nekim ovome Radovanu Karadžiću i još nekima u Hagu. Ja se ne sjećam kad sam u Hrvatskoj na nekakvoj televiziji ili, a posebno ne javno, vidio snimke suđenja Gotovini, Čermaku i Markaču. Ali tamo prikazuju snimke suđenja i bosanskim generalima. Ja sam eto slučajno gledao Radovanu Karadžiću, gdje su pustili i svjedoke i njegove odgovore i vještake. I to je satima trajalo. I onda sam pomislio kako tako nešto dugo nisam vidio u Hrvatskoj. To je sve važno i u susjednim zemljama, u Bosni i Hercegovini, čak 3 javne televizije prenose tjedni pregled suđenja svaki tjedan. Tako da kogod je zainteresiran može se informirati u sažetom obliku u polusatnoj emisiji što se sve događalo pred tribunalom taj tjedan. To su zločini koji su važni i nisu samo zainteresirani ljudi iz mjesta gdje se zločin dogodio ili zemlje gdje se zločin dogodio. Nažalost, tu priliku u Hrvatskoj nismo imali i ona prolazi. Je li većina suđenja okončana, tribunal je počeo s radom 93. Da smo imali tu priliku, vjerojatno ne bismo bili toliko šokirani presudama. Ja mislim da je to dio odgovora, ali drugi je zapravo da nemamo dovoljno činjenica. Gospodin Nadvor je spomenuo podatke koji su na raspolaganju o ubijenim civilima i zapaljenim kućama u vrijeme i nakon operacije Oluja. To su podaci koje je prikupljao Hrvatski helsinški odbor, o kojima se sad napokon raspravlja. Dobro je da se raspravlja o tim podacima. Tako je državno odvjetništvo priznalo kao vjerodostojne. Ali su ih oni pogledali tek prije mjeseci i pol dana. Oni su objavljeni davno prije. Tvrdi da je 5000 kuća manje zapaljeno nego što se tvrdi da je zapaljeno. Mislim, šta je na koncu razlike između 17.000 i 22.000 nije velika. Nažalost, to je za svakog vlasnika kuće jedan izgubljeni dom, ali mislim da i 17.000, ako se uspostavi da je bilo 17.000 zapaljenih kuća, to je zastrašujuća brojka. I nikakve druge, drugačije poruke ne šalje. Dakle, očito to nije mogao biti pojedinačni incident, nego je to bilo osmišljeno, strateški provedeno, sa jakom logistikom. To nije lako zapaliti 17.000 kuća. No dobro, osim Ante Nazora imam i razgovor s Josipom Jurčevićem, također doktorom znanosti, povjesničarom koji vas je pratio, kaže, od početka. Dolaze samostalno na vaše skupove i bez poziva jer ga je zanimalo što radite, tako da on je dosta upućen u to. Što radi, ima svoje viđenje vašeg projekta. Molim doktora Jurčevića. Oni koji plaćaju gospođu Kcešević, a i u konačnici Rekom, imaju vrlo jasne političke, geopolitičke, gospodarske i druge interese na ovim prostorima i napravili su jedan instrument koji će to ostvarivati. A ovi koji tome služe, uključujući gospođu Kcešević, imaju naravno svoje egzistencijalne interese koje ja mogu razumjeti u ovoj teškoj situaciji gdje se ovdje živi. No, sigurno je koji bi to, profesore, bili interesi geopolitičke prirode i neki drugi koji se nastoje? Pa evo, najkraće rečeno, mislim, ne samo dokumenta je dio jedne cijele mreže koja ovdje na jugoistoku Europe, dakle u novo nastaloj situaciji, nedefiniranih država u tranziciji sa svim problema i tako dalje, nastoji što bolje kolonizirati u globalnim okolnostima taj svijet. Dakle, upravljati sa resursima, gospodarstva, dakle jedna vrsta neokolonijalizma. I tu su mnogi multinacionalni gospodarski ili multinacionalni nacionalni geopolitički drugi tradicionalni interesi koji se nastoje na razne načine etablirati i upravljati i gospodariti ovim prostorima. To dakle nije ništa novo u svijetu. Dakle, i o tim interesima se može dugo pričati, ali vjerojatno ova vaša emisija to neće toliko trpjeti. Ali u svakom slučaju, dakle, kad se radi o Rekomu, ako se očekuje ili ako se misli kako se predstavlja, će to biti bilo koja korist
za neko pomirenje, za istinu, pravdu i tako dalje. Dakle, od toga nema ništa i od toga ne možemo očekivati nikakve iluzije. Budući je rekom biti strogo nadzirana organizacija koja će proizvoditi i pojedinačne i sintetičke činjenice i percepcije, koje neće razlikovati ni agresora, ni žrtvu, nego će se teško manipulirati, a ono što je najviše zapanjujuće, da netko u 21. stoljeću tko pojma nema o ničemu, uključujući gospođu Cešvić o samoj struci, pravu i tako dalje, da želi arbitrirati i preuzeti određene ingerencije pravosuđa, što je već mehrinskim pravnim načelima određeno. Dakle, jedna civilna udruga bi htjela da može ne samo politički i ovako interesno javno djelovati, nego bi htjela čak imati određene, instalirati se u nekakvo nadnacionalno ili regionalno pravosudno moćno središte. Evo, gospođo Tršelj, zapisao sam si par intrigantnih teza. Dakle, vi ste instrument, odnosno rekom bi trebao biti instrument stranih interesa u cilju neokolonijalizma, ili je to paranoja? Čista, jer mislim da institucija koju bi osnovao Hrvatski sabor skupa s parlamentima ili vladama drugih zemalja naprosto je institucija koju onda te zemlje osnivaju i koja ima nekakvu zadaću i onda radi u skladu s tom zadaćom. Ja sigurno neću sjediti u Rekomu, niti će bilo koji iz dokumente. Zašto mislite da ne sjediti u Rekomu? Zato jer mislim da nije u redu da neko ko zagovara tu inicijativu, koji je u koaliciji za Rekom, onda odjednom šalje povjerenstvu za izbor svoju kandidaturu. Da li biste argumente u ruke onima koji tvrde da se to radi sebe napravili? Upravo tako, i to bi bila zadnja stvar koju bi željela. Bi stvarno željela da ova inicijativa uspije i ja ću biti u koaliciji koja će pratiti šta se zbiva. Kao što sada pratimo. Kao neki nadzorni odbor, recimo. Pa kao neki dodatni pogled iz Organizacija za ljudska prava. Ne bi to nazvala čak ni nadzorni odbor. Što vas legitimira da se time bavite i da zagovarate ovako snažne projekte, sveobuhvatne, daleko sežne? Samo dugogodišnji rad u središtu kojeg su zagovaranje nenasilja, poštivanje ljudskih prava, solidarnosti i tolerancije, jer stvarno vjerujem da su te vrijednosti nešto što vrijedi onda dijeliti s drugima, prenositi na nove generacije. I mislim da stvarno treba poduprijeti svaku žrtvu, svakog stradalog. Sljedeća teza doktora Jurčevića da će to biti strogo nadzirana organizacija koja neće razlikovati agresora od žrtve. To se često spominje u kritikama. To se često spominje i mislim da bi u izvještaju Rekoma bilo posve jasno da je Vukovar granatiran od strane Jugoslavenske narodne armije, da je Hrvatska napadnuta. Dakle, prekomjerno granatiran. Apsolutno. Rušenje Vukovara je nešto što je trebalo biti i sudski procesuirano, što još uvijek može biti. To DORH još uvijek može napraviti. A zašto Haag nije? Što kažu vaše informacije? Kako to meni da je to posve nejasno. Ja moram reći, mislim da je to propust tribunala, jer je Vukovar grad koji je sravnjen sa zemljom i to je nešto što je trebalo procesuirati. Haag je pripremio sve za procesuiranje zločina na Ovčari, ali ne za procesuiranje drugih zločina u Vukovaru i za samo razaranje grada. I mislim da je to propust. Ako je Knin prekomjerno granatiran, što je s Osijekom, Vinkovcima, Valpovom, Karlovcem? To je propust. Ima to je apsolutno propust. Sa Zadrom, sa Šibenikom mogli bi nabrajati. I evo treća teza koja mi je zanimljiva, da će to biti nadnacionalna organizacija sa određenim pravosudnim ingerencijama. Neće imati pravosudne ingerencije, ali rekom da bi uspio u svojoj zadaći. Trebao bi imati moć da poziva ljude i da ljudi imaju obvezu odazvati se, osim ako su direktno stradali. Mislim da je jako važno da ljudi iz obitelji žrtava dolaze dobrovoljno, dakle ukoliko tako odluče, a drugi koji su direktni očevici ili su pak možda i sudjelovali u počinjenju zločina, imali bi obavezu odazvati se. I kad razmišljate o tome, mislim da je bitno postaviti pitanje, jer bi se rekom recimo bavio i logorima u Srbiji. Dakle, bitno je da institucija ima onda mogućnost da pozove nekog koji je tamo recimo bio stražar ili koji je živio nedaleko
od logora u Stajićevu i vidio je kako su dovezli ljude, vidio šta se događalo. I ja mislim da je bitno da ima tu mogućnost. Ona nije usporediva sa mogućnostima pravosuđa. Jer samo sud može naložiti nekom da svjedoči i tu je 100%-na obveza za odazivanje jasna. A donio bi se određeni zakon ili nešto kojim bi se to reguliralo? Mislim da se zapravo može čak i međunarodnim sporazumom, jer ukoliko se neko ne odazove, onda bi sam rekom mogu odlučiti da li će o tome obavijestiti recimo državno odvjetništvo. Pa onda o tome odlučuje državno odvjetništvo, a ne rekom. I državno odvjetništvo bi moglo odlučiti ovako ili onako. I zanimljivo je, bili u tim istraživačkim timovima bili samo građani zemlje na čijem se području problem istražuje ili bi recimo te logore u Srbiji istraživali i građani Republike Hrvatske, na primjer, skupa sa Srbima ili sa građanima Bosne i Hercegovine? Pa to bi bilo ostavljeno samom rekomu, ali među istraživačima bi svakako mogli biti i trebali, državljani drugih zemalja. To se ne odnosi samo na postjugoslavenske zemlje, nego na cijeli svijet. Jer je bitno imati mogućnost suradnje, pa i kroz stalnu suradnju s istraživačima koji su primjerice radili za neke druge komisije. Malo bi jezična barijera tu bila problem za... A ima dosta stranaca koji govore dosta dobro naš jezik. Imate otvorenu potporu Europske komisije i Europskog parlamenta i vlada više zemalja. Oni bi vjerojatno podnijeli i veći dio financijskog tereta funkcioniranja rekoma. Pa to je teško reći unaprijed. Ja mislim da bi bili spremni uzeti dio tereta. Koliko mislite da bi stajao rad rekoma? Stajao bi dosta, jer ako pogledate istražnu instituciju koja bi možda imala 500 djelatnika, lako vam je zamisliti da je to skup poduhvat. Jer terenski rad ima svoju cijenu i vrlo je važno da ljudi mogu obići mjesta stradanja i prikupiti sve što im je potrebno i to bi dosta koštalo, ali mislim da je važno da bi i same zemlje, da bi Hrvatska izdvojila dio proračunskih sredstava i time pokazala da joj je važno utvrditi činjenice o svim žrtvama. Mogli bismo još puno pričati o rekomu, ali zamislio sam da današnju emisiju završimo jednim aktualnim slučajem. Aktualnim kako, na koji način? Naime, slučaj traje više od 30 godina, ali se aktualizira u zadnje vrijeme, jer je gospodin Tonči Tadić... Majić? Majić, pardon. Tonči Majić, i ona je Tonči Tadić isto iz Splita, pa mi je eto ostao. Dakle, Tonči Majić, nekadašnji novinar, danas je aktivist za ljudska prava. U listopadu prošle godine poslao Mladenu Bajiću, dakle, glavnom državnom odvjetniku, potrganu zastavu Republike Hrvatske, a ove godine u veljači, ne, u listopadu je poslao predsjedniku Ivi Josipoviću, a ove godine u veljači je isto tako paket sa potrebnom zastavom poslao, dakle, Mladenu Bajiću. Poslije toga ga je snašla kaznena prijava zbog uništavanja državne imovine, pokazivanja mržnje prema državnim simbolima, već kako je to formulirano u zakonu. Međutim, on je to učinio zato što više od 30 godina hrvatsko pravosuđe ne donosi odluku u postupku koji on pokrenuo radi naknade štete u jednoj prometnoj nesreći, zbog koje je morao prestati se baviti novinarskim poslom. Ne znam jesam li dobro opisao situaciju. Gospodine Majiću, čujemo li se? Čujemo se. Ovako ukratko je bilo, oprostite što sam vas zamijenio s kolegom Tadićem iz početka. Nema problema. Dakle, to je to. U listopadu lani ste poslali potrganu zastavu predsjedniku Josipoviću. To je bilo prvi put, međutim svaki mjesec, 14. u mjesecu, ja šaljem novu zastavu predsjedniku Josipoviću. Zadnja je išla prije nekoliko dana. A da ne bi to ostalo samo na relaciji između mene i predsjedništva, u nekoliko navrata sam tokom mjeseci obavijestio Mladena Bajića o tome što radim, da ne bi tužilaštvo jednoga dana, kao što imaju kad običaj, kazalo da o tome nije ništa znalo. Imate li nešto protiv Republike Hrvatske i njezinih simbola? Ne. Ne, to je naprosto, gospodin Josipović se sasvim slučajno 14.10. pa nadalje našao na mjestu predsjednika Republike. Mogao je to biti gospodin Bandić, mogao je to biti stari predsjednik, mogao je biti bilo tko, potpuno ista bi se stvar dešavala. Radi se o tome da je meni to jedna najpogodnija adresa da se obratim Republici Hrvatskoj.
On je samo posrednik, ako ga je nešto povrijedilo, on je tek kolateralna šteta i možda sredstvo da ja ipak izvučem ovu parnicu iz blata. Evo, zakon predviđa kaznu od 3 mjeseca do 3 godine zatvora onome tko javno izvrgne ruglu, preziru ili grubom omalovažavanju Republiku Hrvatsku, njezinu zastavu, grb ili himnu i tako dalje. Tako je. Ne smatrate se pokrivenim... Pazite, to je zapriječena kazna za nekoga ko to napravi jednokratno. Ja sam do sada to napravio čak 8, odnosno zbrajajući i Bajićeve 10 puta. I kako pa ja mislim da ću smrt dočekati u zatvoru, iako ne vjerujem da ću ja ikad zakoračiti u zatvor. Kako su bile reakcije na taj vaš očajnički čin? Pa vidite, kad su prvi put mediji javili, bilo je to u veljači ove godine na te portalu. Ljudi u pravilu čin nisu shvatili, iako je Pilselov članak bio vrlo jasan. I uglavnom su mi savjetovali da se posavjetujem sa psihijatrom. Možda su time dali ideju nekome u tužilaštvu da povuče jedan glup potez koji je meni jako koristio, jer je tužilaštvu palo na pamet u jednom trenutku da me pošalje na psihijatrijsko vještačenje kako bi se utvrdilo da li sam to nedjelo radio pod utjecajem droga, koje usput bude rečeno nisam nažalost u životu nikad niti provao. To je, čini mi se, čin očajnika, ponavljam riječi koje je kazao jedan odvjetnik s kojim sam se savjetovao. Kaže, dotakli ste tužilaštvo, dotakli ste Loru, a zna se kome je to rak rana. To je vrlo usko povezano. Ja sam dugo godina mislio da sam naprosto žrtva nefunkcionalnog hrvatskog pravosuđa, ali sad već nakon 30 godina, kad ne vjerujem da baš postoji ovakva vrst parnice koja toliko dugo traje, jer pazite, nije to ono parničenje oko nekakve seoske međe koje kome ukrao 2 metra kvadratna zemlje ili slično, što se zna otegnuti. Ovdje se radi o jednoj vrlo ozbiljnoj saobraćajnoj nesreći koja je ostavila vrlo ozbiljne posljedice. Tek jedan mali onako, da, u navodnim znakovima, simpatični detalj. Ja sam tokom 8 mjeseci provedenih u bolnici čak 4 puta bio klinički mrtav. 2 puta su tražili od moje mame, liječnici su tražili od moje mame da donese robu za ukop. Dakle, ja sam se nekim čudom iskoprcao i vratio natrag i onda naišao na hrvatsko pravosuđe koje nije imalo ni najmanjeg razumijevanja za to, nego je naprosto sve skupa pretvorilo u jednu lakrdiju. Odnosno, čak ne znam da li da kažem i lakrdiju, jer i lakrdija podrazumijeva nekakvo djelovanje. Oni su, najduža pauza u toj parnici, dakle, tokom 90. godina, čak tokom 9 godina se apsolutno niti jedna rasprava nije održala, iako su moji odvjetnici u to vrijeme pisali i molbe i požurnice i objašnjenja, niko nije reagirao. A što kaže Vrhovni sud na to? Ma znate šta, mi često dijelimo te razne stepene, stupnjeve pravosuđa, međutim, baš kad spominjete Vrhovni sud, vrijedi i tu nešto kazati. Zadnja pauza je, a tome je i Vrhovni sud kumovao, sad ova donedavno, trajala čak 4 godine, jer je on držao reviziju kod sebe, a samim time i čitav spis na kojemu se onda nije moglo raditi. Evo, u zadnje vrijeme su vam pomogli, stali su iza vas organizacije za ljudska prava, Kuća ljudskih prava Zagreb, BABE, Centar za mirovne studije, Dokumenta, ovdje Vesna Teršelić mi je upravo poslala ovih dana mailom taj slučaj vaš, pa sam zato odlučio i malo i s njom popričati, ona je tu pored mene u studiju, Građanski odbor za ljudska prava, Svitanje i tako dalje. Vesna, napisali ste da smatrate da Tonči Tadić zaslužuje svako poštovanje zbog hrabrog progovaranja i aktivnog... Ma čak i gospodin Tadić, da. Suprotstavljanja, da. Jel sam opet rekao Tadić? Tako je. Nevjerojatno. Dobro, da, Tonči Majić... ispričavam se. Tonči Majić zaslužuje svako poštovanje... Znate šta, vi ćete još poslati psihijatre gospodinu Tadiću do kraja. Da, vidite vi ovo. Ne znam šta mi je, mora da mu se štuca. Dakle, zbog hrabrog progovaranja i aktivnog suprotstavljanja kršenjima ljudskih prava u Splitu u tijeku 90. i dugogodišnjeg istraživanja ratnih zločina, o tome ste nešto upravo i rekli. Ali evo, gospođo Teršelić, ima li to nekakve veze što je gospodin Majić, sad sam točno rekao, se bavio tim neugodnim, u političkim krugima neugodnim problemima, da mu se na ovaj način onda vraća?
Pa teško je izbjeći pomisao da ima, ne mogu reći da li ima, ali se naravno mora postaviti to pitanje. Zato jer je 30 godina apsolutno škandalozno, neshvatljivo, dugo vrijeme za rješavanje parničnog postupka za naknadu štete. I ovo je jedan prosvjedni gest i reakcija kroz nalog za psihijatrijsko vještačenje je skandalozna i apsolutno smo kao organizacije za ljudska prava morali reagirati, a za Loru se postupci još uvijek vode. Okončano je pravomoćno suđenje za zločine nad civilima, a nikako da dočekamo početak suđenja za zločine nad ratnim zarobljenicima. I ja znam da je Tonči još uvijek jako aktivan u kontaktiranju ljudi koji su sami stradali u Lori i s nestrpljenjem očekuje kad će početi to suđenje. Mi smo ga očekivali već u tijeku 2010. godine. Evo 2011. je, ništa se ne događa, a mislim da je... 31 godina je prošla. Gospodine Majiću, je li vam netko rekao, makar ono na hodniku, ovako prišapno, zašto to toliko traje? Ne. Nemate nikakvo objašnjenje osim eto da vas se minira na ovaj način zbog vaše aktivnosti u zaštiti ljudskih prava? Pazite, ja se slažem onim obazrivim načinom na koji je to kazala Vesna. Mi nemamo nikakvih dokaza za to, odnosno niko ih ne može ni imati, ali zaista je pomalo indikativno da se to baš dešava meni. Sutkinja vrlo dobro zna tko sam, svi na sudu znaju tko sam, ne, ja za njih nisam nepoznata osoba. A i inače, možda je dobro napomenuti i ta odluka suca Marka Benčića, odnosno istražnog suca gospodina Benčića u Zagrebu, o psihijatrijskom vještačenju koje je tražilo Državno odvjetništvo, donesena je bez da me čovjek ikad u životu vidio, bez da me čovjek ikad u životu čuo iti na telefon. I mislim da se bar malo potrudio, pa da je negdje u nekakvu internetsku tražilicu pisao Tonči Majić ili Dalmatinski komitet, da mu mislim takva avantura u koju je uvalio i sebe, ali Boga mi i čitavu Hrvatsku sad u vrijeme pred potpisivanje tih ugovora i ne znam čega sve ne sa Evropskom unijom, mislim da je netko vrlo loše izabrao trenutak, ma čak mi je padalo na pamet da je netko iz tužilaštva ko se iz ne znam kojeg razloga protivi ulasku Hrvatske u, odnosno potpisivanju ovog 23. poglavlja. Tako je, da neko je namjerno tempirao, pazite, to traje mjesecima, sad je izabrao baš peti mjesec da se napravi frka oko toga, oni znaju na koji ću ja način reagirati, znaju da ću napraviti skandal od toga, posebno ako donesu jednu neodrživu odluku kao što je ta uvredljiva odluka o psihijatrijskom vještačenju. Kao da neko to minira. No, u svakom slučaju, evo, dobili ste sad jednu medijsku promidžbu kakvu niste imali ukupno za 30 godina čekanja ove presude. Za presudu ja sam čak jako pažljivo nastojao da moje kolege i moji suradnici nikad o ovoj mojoj privatnoj priči ne čuju niti riječe. Oni su znali da sam imao saobraćajnu nesreću, ja ih nisam opterećivao ni sa svojom parnicom. Evo, gospodine Majiću, vrijeme nam ističe, moramo emisiju završiti. Hvala vam na sudjelovanju, s vama smo eto i priveli to kraju. Još ću samo Vesnu Teršelić pitati, imate li možda još nešto reći za Rekom? Samo poželi sreću Tončiju i svim našim volonterima i volonterkama koji skupljaju potpise. Poželiti puno strpljenja, a svima poslati jedan srdačan poziv. Dajte potpis za činjenice o svim žrtvama. Hvala vam na sudjelovanju, hvala i vama na dolasku u Osijek i na sudjelovanju emisiji. Hvala na pozivu. Hvala vama na praćenju emisije. Vidimo se u 102. za tjedan dana. Laku noć. Let's go.